Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme posla Bog anđela Gabriela u galilejski grad imenom Nazaret, k djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđel uđe k njoj i reče joj: Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. Na tu se riječ ona smete i stade razmišljati kakav bi to bio pozdrav. No anđeo reče: Ne boj se, Mario, ta našla si milost u Boga. Evo, začećeš i roditi sina i nadijenit ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevaće nad domom Jakovljevim u vijeke, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Na to će Marija anđelu: Kako će to biti, kad ja muža ne poznajem? Anđel odgovori: Duh Sveti sići će na te, i sila će te Svevišnjega osjeniti, zato će to čedo i biti sveto, Sin Božji. A evo tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svoje zače sina, i njoj nerotkinjom prozvanoj, ovo je već šesti mjesec. Ta Bogu ništa nije nemoguće. Na to Marija reče: Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi, i anđeo otiđe od nje. Riječ Gospodnja. Braće i sestre, bez pokajanja za sve svoje grijehe, bez odricanja zla, čovjek ne može primiti milost. Ljudi misle da će griješiti protiv šeste Božje zapovjedi, živjeti u razvratu, bludnosti, otimačini, korupciji, krađi, da to neće ostaviti nikakve posljedice na njih, na njihovu djecu, na njihov rod, na njihovu zemlju, na njihov narod. Snaga zla i grijeha je silno velika. Nakon istočnog grijeha, ljudski rod je pao u stanje nespašenosti. Zloga je pritišće s lijeva i s desna. Ali nam Bog pokaza u svojoj riječi da je unatoč tome zlu i grijehu koji je svijet zahvatio, u punini vremena Bog odasla Sina svoga. Po Duhu Svetom postade jedan od nas, uze tijelo i postade Bogočovjek. I to nosi ime Isus Ješua. I njegovo ime znači Bog spašava. Bog spasitelj pohodio narod svoj. I njegovim ulaskom u našu ljudsku povijest počinje povijest spasenja. Gdje god u Evanđelju čitamo, braću i sestre, se Gospodin Isus pojavi. Pojavi se s njim sila i snaga Duha Svetoga, koja mijenja trenutnu duhovnu atmosferu, i njegova sila i snaga izbija iz njega, dodiruje ljudska srca, ljudske pameti, ljudske duše. I ljudi hrle za njim, propovjeda svima, čini znakove i čudesa, ozdravlja, oslobađa. Ali dok Gospodin Isus i propovjeda, braći i sestre, očituje se i pobuna. Pobuna, bune se i ljudski sinovi i đavli sinovi. I vidimo kolika je ta pobuna bila, da su na kraju Sina Božijeg ubili i mislili da je završili s njim. Iz ovog, braće i sestre, vidimo kako je Božja ljubav dosjetljiva, nezaustavljiva. Da je Bog našao načina kako da nas spasi. Da je Bog našao načina čak i preko križa, da križ preobrazi jednu
jedan instrument mučenja, ubijanja, plašenja, boli. Božja snaga i njegova ljubav je to preobrazila u znak pobjede. Gdje dođe Isus Krist, Gospodin, i snaga njegove krvi, sve se mijenja, braći i sestre. Ali Bog u ovaj svijet ne dolazi više u ljudskom tijelu. On u ovaj svijet nakon uskrsnuća dolazi u sili i snazi Duha Svetoga. I da bi Bog bio djelotvoran u ovome svijetu, treba biti sličan blaženoj djevici Mariji. Zašto njoj? Ona je ta koja je prihvatila od malena, odgajana u vjeri i prihvatila Boga za svoga stvoritelja, osloboditelja, Boga koji je uvodi u vječni život. U njoj je Gospodin Bog našao suradnika svoga, suradnicu svoju, i da bi ona na ovozemaljskom putu izvršila svoje poslanje i rekla: evo službenice Gospodnje, spremna da vrši volju Božju. Upravo zašto, braći i sestre, crkva počesto ističe blaženu djevicu Mariju kao uzor vjernika. Jer ona predaje svoj život ne da vrši volju svoju, nego volju Božju. Zato je Bog i dan danas u potrazi, u gledanju, u nadgledanju, u traženju onoga srca, one duše, onog čovjeka, one žene, onog muškarca, onog oca, one majke, onog svećenika, onog biskupa. Božja milost i Božja ljubav, Duh Sveti, Gospodin Bog, traži suradnika u ovome svijetu. Traži suradnika za spasenje da se očituje i u našem vremenu. Naš je Gospodin Bog Emanuel, s nama Bog. On je prisutan i danas, djelotvoran, živi i pravi Bog. Razgoni tminu, razbija snagu zla i grijeha okova, razbija svako prokletstvo i snagu zla i grijeha, braće i sestre, ali smo rekli ne u životima svih ljudi, nego u životima samo oni koji mu se poklone, klanjaju se Bogu. Ljube Boga, ljube čovjeka. Tako, braći i sestre, mi u vlastitom srcu, svojoj duši, pripravljamo mjesto da se nastani Duh Sveti. Njegova ljubav, njegov mir, njegova sila, njegova snaga, njegova prisutnost, njegovo svjetlo. Ako je On u nama, onda u nama nema straha. Ako je On u nama, onda mi ostajemo postojani. Postojani potpuno i sasvim, bez ikakvog straha. Jer nasuprot straha stoji vjera, povjerenje u Boga živoga. Da me Bog stvorio, da me drži na životu, da će me Bog uzeti k sebi. Zato je i ovo vrijeme neobično u kojem mi živimo danas. Lijek za njega jest riječ Božja. Lijek za njega jest ova knjiga života koja donosi odgovor na svako ljudsko pitanje. I kad čovjek pogleda, ljudi različito reagiraju. Neki u svojim strahovima, mukama, pitanjima. Zašto, kako? Jedno je sigurno, braćo i sestre. Bog je tako ljubio svijet da je došao u svijet da ga spasi, ne da ga uništi, ne da ga satare, ne da ga nema. I On i dan danas dolazi opet da ga spasi, da ga podigne. A kako Bog spašava? Vidimo iz Evanđelja. Onaj tko prihvati Isusa Krista, njegov se život mijenja, njegov život dobiva novost života. Njegov život dobiva smisao, red, mir. Mir njemu, mir njegove obitelji, mir njegovom poslu. A nasuprot Gospodina Isusa Krista stoji zlo, grijeh. I njegova oznaka jest nemir. Njegova oznaka je nered,
njegova oznaka je panika. Njegova oznaka jest smrt. Gospodin Isus, gdje se god pojavljuje, u sili snazi svojoj, donosi kraljevstvo Božje. I on kaže, kraljevstvo je Božje u vama, koji ste primili srcu njegovu riječ, primili srcu njegovu objavu, primili srcu da je on gospodin. Zato je danas, ako ikad vrijeme za naš narod, onda je danas da se mi upitamo, a tko je za mene Isus Krist? Je li on uistinu Ješua? Je li on uistinu spasitelj? Je li on uistinu Bog? Ili on lik iz neke knjige, priče, bajke? Sjećam se jednog teksta gdje sam pročitao u Engleskoj, u Londonu, u jednoj trgovini. Žena je tražila Bibliju da kupi. I u povijesnim knjigama je nije našla. Nije našla ovdje, nije našla ondje. Na jednom pita prodavača, a gdje stoji Sveto pismo, Biblija? A on njoj kaže, gospođo, ta se knjiga nalazi u odjelu znanstvene fantastike, bajke i priče. Tu se u evropskim trgovinama nalazi riječ Božja, u bajkama i u pričama. Sad upitaj se danas, je li Isus Krist uistinu moj Bog? Je li On kralj u mome životu? Je li On gospodin u mojoj obitelji? Je li On gospodin na mome radnom mjestu, u mome poduzeću, u mome uredu? Je li On gospodin Bog u mojoj bračnoj postelji, za mojim obiteljskim stolom? Je li On gospodin Bog u mojim planovima životnim, planiranjima, putovanjima? Je li On uistinu gospodin Bog ili On znanstvena fantastika, priča? I danas gospodin Bog, braćo i sestre, u našem narodu diljem svijeta, traži odvažne ljude, muškarce i žene, koji će neustrašivo propovijedati njegovu riječ, živjeti njegovu riječ i nositi je drugima. Blažna djevica Marija čula je riječ. Ona je riječ primila u srce i u dušu i u svoje tijelo i tu riječ nosila drugima. I danas gospodin Bog govori tebi i meni da primiš njegovu riječ i da je primiš iznimno ozbiljno i da je nosiš u svoju svakodnevicu i svoj život. Jer sila i snaga te njegove riječi će pobijediti snagu đavoliju oko nas, snagu svakog straha, snagu svega što nas satire, pritišće. Gospodin Bog danas traži suradnika, propovjednika svoje riječi, oca i majku, odgojitelja djece u vjeri, koji će učiti istinama evanđelskim svoju djecu, a ne koji će se bojati, strahovati, što će tko reći. Jedne prilike, dok sam bio u Ilerbergu, u Njemačkoj, na duhovnim vježbama, Antun Pulikanar, jedan Indijac, svećenik, u jednom razgovoru kaže, oče, znate li vi zašto današnji biskupi Europe, ovog kontinenta, ne propovijedaju evanđelje cjelovito, kako bi trebali? Oni se boje. Oni se boje odmazde. Oni se boje medija. Oni se boje jer nisu susreli Boga živoga. Oni se boje što će ovaj svijet reći, kako će njihovo ime, titula osvanuti na nekom portalu, u nekim medijima. Strah je u njima. Jer u njihovom srcu i duši nije živa riječ, niti je Bog živ. Zato i ove nezgode i muke, porođajni bolovi kojima se crkva nalazi i danas pozivaju nas, okrenimo se riječi Božjoj. Da se okrene svaki čovjek, svaki naš sunarodnjak, kršćanin, prije svega oni koji predvode crkvu. Jer nije slučajno, braćo i sestre, da ovoliko zlo je navalilo, da toliko se širi, jer se grijeh naroda toliko u svijetu namnožio, a i našega naroda.
Tužno je gledati bolnice u našem glavnom gradu, kako su oštećene i kako su te trudnice izišle van. Nemaju gdje, gledaju gdje će se skloniti. Trese se nebo, trese se zemlja. Ali, braći i sestre, te iste bolnice su bile klaonice i dan danas su mjesta ubijanja nerođenih naših sunarodnjaka, koji nisu mogli ni vrisnut, nisu mogli ni zatražiti pomoć i niko im je nije ni davao. Trese se Banski dvori, mjesta gdje političari varaju narod, obmanjuju i drže još uvijek na snazi o ubojstvu nerođenog djeteta. Smjenjuju se vlastodršci, tražeći nadasve prije svega počesto svoje interese, a ne interese svoga naroda. Oštećena zgrada Pravnog fakulteta, a javna je tajna, jedan od najvećih mjesta koji koče pravdu Božju i ljudsku, jest upravo izišla iz te zgrade. Jesu ti suci i ti odvjetnici koji počesto ne služe pravdi, nego služe korupciji. I na kraju uništeno je ili oštećeno nekoliko crkava, među njima i katedrala. Poruka i crkvi u Hrvata da se okrene riječi Božjoj, da se ne plaši propovijedati evanđeosku istinu i da se ne uzdaje u zemaljske judine škude i zemaljske saveze i zemaljske dogovore, nego da se drži gospodina Isusa Krista, da se drži njegovog vjekovnog zakona i njegovih zapovijedi, da u svojim klupama ne pozdravlja one koji podržavaju pobačaje, oni koji rade protiv svoga naroda. To je poruka da se okrenemo gospodinu Bogu našemu. On je Isus, on je Ješua, on je Spasitelj, on je Alfa i Omega, on je onaj pred kojim će se licem pokazati svaki smrtnik i sad će u prašinu i doći pred lice njegovo. Zato gospodin Bog snagom svoje riječi i svoje poruke ohrabrenja, istine i milosti poziva i dan danas da se vratimo njemu, da se pokajemo za svoje grijehe, da se grijeha i zla odreknemo, da bi došlo njegovo milosrđe, da bi došla njegova snaga, njegova sila, njegov blagoslov. Ali ne može doći blagoslov na onoga i na ono mjesto koje radi protiv božanskog reda, protiv reda Isusa Krista. Europa se okrenula protiv Boga. Ona se okrenula ubijajući nerođene nadasve. I svijet će se okrenuti protiv nje. Mora uvoziti radnu snagu, jer nije dala svoje djeci da odrastu. I sa istoka i s juga opsjedat će je mnogi. Jer se ona okrenila protiv samoga Boga, urušit će se sama u sebi. To, braći i sestre, nije nikakva negativnost. To je riječ Božja, to je povijest kršćanstva i povijest Svetoga pisma spasenja. Jer kaže gospodin Bog, izvan mene sve je ništavilo. Izvan mene i mojega zakona sve će se urušiti. I obitelji, i rodovi, i narodi, i svakakve organizacije koje ne drže božanski red i zakon neće imati budućnost. Njihova budućnost je kratkog daha. A gospodin Bog naš, koji danas ovom svetkovinom podsjeća da je došao u svijet, ne da osudi, ne da satre, nego da spasi. I njegova prva rečenica u njegovom navještanju bila je: obratite se, vjerujte evanđelju. Obrati se, odreci se zla i grijeha. Prihvati vječne istine, prihvati spasenje, spasi se, oslobodi se dok imaš vremena. Jer kaže gospodin u svojoj riječi o Lazaru i onom bogatašu da postoji vječni život i da nema prijelaza. Nakon časa smrti neće biti mogućnosti za pokajanje. Nakon prolaza vremena ljudskog života nećemo moći to popraviti. Neće biti milosrđe za sve.
Milosrđe će biti samo za one koji žele milosrđe. Ljubav će Božja biti samo za one koji žele ljubav Božju. Ovdje je sad. Gospodin ti nudi ruku svoju. Nudi je meni, nudi je tebi, nudi je svakom čovjeku, nudi je ovom kontinentu i narodu. Gospodin ti nudi svoju ljubav, svoju istinu, milosrđe, došao je po tebe da te spasi, da te izbavi, da te ispuni Duhom Svetim, da ti kao onaj otac iz Isusove riječi o izgubljenom sinu i milosrdnom ocu, da ti Bog otac dadne novu haljinu, da ti dadne prste na ruku, da te uvede u svečanu dvoranu i da ti dade ono za što te stvorio, a to je njegova blizina i njegova vječnost. To Gospodin Bog daje danas onima koji prihvaćaju njegovog ljubljenoga sina, Ješu Isusa. Isusa iz Nazareta, sina blažene djevice Marije, bezgrešno začete i sina Božjega koji je došao na ovaj svijet da spasi mene, da spasi tebe, da spasi naš narod, ovaj kontinent. Zato, braćo i sestre, neka ova Kristova žrtva, danas koju prinosimo Bogu Ocu, bude kao zadovoljština za grijehe ove župe, ovoga grada, ovog mjesta. I neka bude kao zadovoljština za grijehe našega naroda, koje smo činili i činimo i dan danas, da nam se Bog smiluje, da Gospodin ovo zlo koje je došlo na svijet, snagom svoga ljubljenoga sina i njegova slavnog križa i uskrsnuća, milosrđa svoga, zauzda i protjera s našeg naroda i dade mu vrijeme rasklađenja, vrijeme obnove, obraćenja, vrijeme ponovnog upoznavanja riječi Božje i prihvaćanja za Isusa Krista, za jedinoga gospodara, jedinoga kralja svih vremena i svih vjekova.